Bok ljudi, veliki pozdrav svima, imam jedan veliki, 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 veliki update za vas i nadam se da ćete ga prihvatiti, nadam se da ćete me podržati u ovoj odluci. Neki od vas znati će da sam ja imala više YouTube kanala, više njih na engleskom jeziku, bili su podvojeni u različite teme i ovaj kanal na hrvatskom jeziku. Negdje 2015. godine odlučila sam da mi nije potrebno toliko različitih kanala na engleskom jer jednostavno nisam imala toliko vremena niti energije, znači ulagati 100% mene u sve te kanale. Tako da sam se odlučila koncentrirati na jedan kanal na engleskom jeziku i to je Sonja Verardo Beauty Blog. Znači sve teme od mode, ljepote, majčinstva, vloganja, sve sam prebacila na jedan kanal. Na kanal na kojem sam u biti počela uploadati još davne, 2009. godine. Bliži se 10. obljetnica. Što ćemo napraviti za 10. obljetnicu? Ja ne znam ljudi, ja ne znam. U biti, drago mi je da nisam postala slavna na YouTube-u jer mislim da bi to vršilo veliki pritisak na mene i mislim da bi me to više opterećivalo nego relaksiralo. Znači, gdje sam ja stala? Jer prošlo je sigurno pola sata od kad sam rekla zadnju riječ, naravno prekinulo me snimati, jer mi je SD kartica bila prepuna, morala sam prebaciti podatke i sad na mjesto ponijem kameru. Da. Super, ako se ne varam, mislim da sam govorila nešto o YouTube-u, YouTube svijetu i o tome kako je YouTube još uvijek moj kreativni outlet koji zaista volim, gdje se volim izražavati, biti ono što jesam i jednostavno dijeliti sa vama različite stvarčice iz dnevnog života. A uz to YouTube mi je donio kroz godine i godine vloganja i kroz godine i godine snimanja filmova puno osobne satisfakcije, ali uglavnom, da ne duljim, pređi na stvar, Sonja. Odlučila sam biti aktivnija na hrvatskom jeziku, znam da ima ljudi koji me vole pratiti na hrvatskom jeziku, koji me pitaju kada će novi vlog, kada će novi video. Odlučila sam vas sve usrećiti, ali nadam se da ćete me podržati u ovome. Odlučila sam prebaciti svoje videe na hrvatskom na engleski kanal. Znači, engleski kanal će od sada biti dvojezični kanal. Tamo ću uploadati videe i na hrvatskom jeziku. Do sada nisam imala neki raspored, ali zaista ću nastojati uploadati dva videa tjedno, a možda i više. Recimo, trenutno uspijevam uploadati čak i više nego dva videa tjedno na engleskom jeziku. A recimo da mi je cilj uploadati dva videa na engleskom kanalu s time da bi jedan bio na engleskom jeziku, a drugi na hrvatskom jeziku. Znači svaki tjedan moći ćete od mene vidjeti jedan video na hrvatskom jeziku, ali na glavnom kanalu koji je u biti engleski kanal, ali sada će biti dvojezični kanal. ovaj ovdje kanal gasim, u smislu svi videi koji sam do sada ovdje snimila ostaće ovdje, neću ih prebacivati, ali mislim da neću više ovdje uploadati. Jednostavno nemam trenutno toliko vremena i toliko energije da se mogu podijeliti na dva različita kanala. Stoga sam odlučila svu moju energiju, svo ovo malo vremena koje imam tijekom dana, kada moj pilić meni dopusti snimati ili kada spava ili kada nisam preumorna, jednostavno uložiti u jedan kanal, ali želim zadovoljiti i ovu malu porciju ljudi koja me gleda samog jezičnog područja. Znači, prebacite se na engleski kanal Sonja Verardo Beauty Blog ukoliko niste još, pretplatite se, dajte mi podršku jer taj kanal postaje sada kanal i za vas, dvojezični kanal, zašto ne? Kao što sam rekla, nemam vremena, nemam toliko energije, ne mogu se posvetiti 100% i jednom i drugom kanalu. A ukoliko radim nešto površno ili radim nešto svaka 3 mjeseca, jednostavno mi ne donosi nikakvo zadovoljstvo. I vjerujte mi da sam baš ovaj vikend, evo, vraćala sam se s posla kasno na večer i razmišljala sam o tome, razmišljala sam o hrvatskom kanalu, o hrvatskim videima, o vašim zahtjevima, o molbama, kad će novi video i o tome kako se vraćam na taj hrvatski kanal jednom svaka 3 mjeseca, kako me malo ima, malo nema i to nisam ja, ja ne želim biti takva. Ja zaista želim snimati videe na hrvatskom jeziku
Ali eto, jednostavno mi je ta ideja sinula, zašto ih jednostavno ne prebaciš na glavni kanal, na kanal na kojem si počela snimati još davne 2009. godine. Hoćemo napraviti neku feštu za 10. obljetnicu, bliži se u 6. mjesecu. Prvi video sam na engleskom jeziku stavila u lipnju 2009. Mislim nekih tjedan dana možda nakon mog rođendana. Znači bit će negdje polovica lipnja. Bože dragi, 10 godina. Predložite mi, imate li kakve ideje za obilježavanje 10. obljetnice na YouTube, što bi trebalo napraviti. Jer bliži se, vrijeme se bliži, vrijeme jednostavno će proletiti, ja još nemam nikakve ideje. Znači to i dajte mi zahtjeve za videe na hrvatskom jeziku, znači što se vlogova tiče, vlogati ću i dalje i na engleskom i na hrvatskom jer me to veseli. Ako ste ovaj tjedan imali prilike vidjeti vlog na hrvatskom jeziku, računajte da će drugi puta kada vlog bude uploadan taj vlog biti na engleskom itd. itd. Znači na izmjence će ići vlogovi na hrvatskom i na engleskom, tako mi je nekako lakše, jednostavno neki raspored u mojoj glavi. A što se ostalih videa tiče, mogli ste primijetiti da sam u zadnjih par godina gotovo samo vlogala na hrvatskom, nisam snimala neke tematske videe, a željela bih početi snimati ponovno tematske videe na hrvatskom, zašto ne? Mode, ljepota, šminkanje, majčinstvo, ukoliko imate neku temu, neku ideju što biste željeli vidjeti kao tematski video na mom kanalu, na mom Sonja Verardo Beauty Blog, znači dvojezičnom kanalu, ali na hrvatskom jeziku, Pišite mi, ja ću to sve zapisati u moju tekicu, imam i tekicu, pokazat ću vam tekicu. Sve ću si zapisati, svečano obećajem u moju tekicu i ispunit ću te zahtjeve jer zaista želim biti organizirana, imati jedan lijepi raspored i snimati i na engleskom i na hrvatskom i jednostavno moj cilj, neki moj update, što se tiče YouTube-a je jednostavno, znači ovo vremena koliko imam, posvetiti se tome što volim i ja znam da kad posvetite svoju energiju u ono što vas čini sretno, što vas ispunjava, sigurno će biti nekih zanimljivih rezultata. Moj cilj je, kako se približava evo 10 godina na YouTube-u, i dalje stvarati, onako biti kreativna i imati istu volju i želju za stvaranje kao i prije 10 godina. I dalje komunicirati sa vama i nastaviti stvarati ovu moju malu zajednicu i to me jednostavno veseli. Kontakt sa vama i evo ovo kreativno stvaranje. To je to ljudi, nadam se da vas ova vijest nije previše uznemirila, uzdrmala, ja se nadam da ćete me podržati u tome. Evo, ja znam da i puno vas me već i prati na engleskom jeziku, na engleskom kanalu, a sada ćete me moći tamo pratiti i na hrvatskom jeziku. Ukoliko se niste još pretplatili na Sonja Verardo Beauty Blog kanal, znači kanal koji je do sad bio na engleskom jeziku, pretplatite se sada, pretplatite se, već i sami znate samo je izraz, u biti samo trebate pritisnuti onaj subscribe button i podržati me u snimanju i u stvaranju, jer sada taj kanal prelazi u dvojezični i tamo ćete vidjeti i videe na hrvatskom jeziku. Nadam se da sam bila dovoljno jasna, koliko sam puta to već ponovila, bože dragi, uglavnom. Dosta pričanja, idemo sad na editiranje, da vam ovu lijepu vijest priopćim. A trk na kanal, jer tamo je već uploadan novi vlogić na hrvatskom. A idući tematski video slijedi, ovisno i o vašim željama i idejama. Velika pusa iz Italije i vidimo se uskoro na Sonja Verardo Beauty Blog kanalu. Bok!